Dragi prijatelji, da vas više ne držim, ovo što govorim, govorim s najboljim namjerama. I vjerujem da se ovoga nitko ne treba stidjeti niti do ovoga bježati, jer istina i stvarni raspored događaja je na našoj strani. Mi smo dali ogroman obol pobjedničkoj vojsci, naši preci borili su se na strani dobra i o tome moramo govoriti cijelo vrijeme, možda ne svaki dan. Jer ako je svaki dan nešto na programu, ljudima malo i dosadi. Činjenica je da smo ovdje na događaju koji je i dalje hrvatski državni praznik, koji se organizira pod pokroviteljstvom formalne hrvatske vlasti, odnosno hrvatske vlade od prošle godine, govori da za antifašizam u Hrvatskoj opasnosti nema, ali da bi on živio kao sjećanje, kao jedan lijep sentiment, treba raditi s mlađima, kojih ovdje, nažalost, ima sve manje i manje i to je prirodno. Da li zbog toga treba prosvjedovati? Da li zbog toga nekoga prozivam? Ne. To konstatiram. Još jednom, hvala vam na pozornosti i nadam se da sam ovime što sam rekao prije svega neke potaknuo na malo razmišljenja, ne na nekakvom putu u totalno zajedništvo koje je u demokratskom društvu nemoguće, nego naprosto u jednoj zemlji u kojoj je konačno došlo vrijeme da o nekim stvarima razgovaramo sa puno manje emocija, ali nikad hladno i bez ikakvih emocija, a sa puno više razuma, hladnoće, jer nemamo se čega stidjeti. Naš put je bio pravedan i isto tako uspješan. Živjeli i ne fašizmu, sloboda narodu.